vjerujem da smo pobudili interes umjetnika. 28 radova je bilo stiglo na natječaj, struka je odabrala, rok su oni određivali. Evo, hvala Bogu, danas je dobro vrijeme, makar je bilo prognoza loša, ali uglavnom sve išlo određenom planu. S predsjednikom Republike sam dogovorio još u 6. mjesecu, kada je to bila inicijativa.